Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme odredi Gospodin drugih 72 učenika i posla ih po dva pred sobom u svaki grad i u svako mjesto kamo je kanio doći. Govorio im je: žetva je velika, ali radnika malo. Molite dakle gospodara žetve da radnike pošalje u žetvu svoju. Idite, evo, šaljem vas kao janjce među vukove. Ne nosite sa sobom ni kese, ni torbe, ni obuće. I nikoga putem ne pozdravljajte. U koju god kuću uđete, najprije recite: mir kući ovoj. Bude li tko ondje prijatelj mira, počinut će na njemu mir vaš. Ako li ne, vratit će se na vas. U toj kući ostanite, jedite i pijte što se kod njih nađe. Ta vrijedan je radnik plaće svoje. Ne prelazite iz kuće u kuću. Kad u koji grad uđete pa vas prime, jedite što vam se ponudi i liječite bolesnike koji su u njemu. I kazujte im: približilo vam se kraljevstvo Božje. Dragi brate i draga sestro, hvaljen Isus i Marija, posljednja rečenica u današnjem evanđelju nam govori o onome što apostoli trebaju činiti. Isus je vrlo jasan kada apostolima govori što trebaju činiti. Isus govori sljedeće: i kazujte im, približilo vam se kraljevstvo Božje. Što apostoli trebaju činiti? Apostoli trebaju kazivati da se približilo kraljevstvo Božje. Oni prvi trebaju biti svjesni da je nebo cilj, da je kraljevstvo Božje cilj i da nas ništa ne smije odvući od toga cilja. Ali također i drugima trebaju kazivati da je nebo cilj, da je cilj kraljevstvo Božje, a da je sve ono što je lijepo ovdje na zemlji proživljavamo samo prolazna stanica. Nebo je uvijek cilj. Isus izabire u svojih 12 apostola u današnjem evanđelju još 72 učenika i šalje ih da pred njime idu u sve gradove u koje je Isus kanio doći. Isus šalje 72 da dođu ondje dvojica po dvojica gdje Isus želi doći. Drugim riječima, Isus po svojim učenicima dolazi i osvaja srca. Po svojim učenicima, u ono vrijeme po svojim apostolima, a danas po svojim svećenicima, dolazi na ona mjesta gdje je kanio doći od početka vjekova. Ako si u svome srcu susreo i susrela Isusa, možda kroz pojedinu propovjed, svetu misu, svetu ispoved, to je zato što Isus od početka znao da se želi s tobom susresti i izabrao je onoga koga će poslati u svoje ime pred sobom, da dođe na sva ona mjesta gdje Isus želi doći. To Isus čini po svojim svećenicima, po svojim učenicima. I Gospodin kaže u današnjem evanđelju: žetva je velika, ali radnika je malo. Molite dakle gospodara žetve da pošalje radnike u žetvu svoju. Idite, evo šaljem vas kao janjce među vukove. Isus šalje, to je Isusova žetva. Ali također, Gospodin ne govori da trebamo moliti kako bi on pozvao. Jer kaže prorok Jeremija da je Isus pozvao već od materine utrobe. Isus nam govori u današnjem evanđelju: molite dakle gospodara žetve da pošalje radnike u žetvu svoju. Ne da ih pozove, nego da pošalje.
a da bi Isus nekoga poslao, kao što je primjerice poslao mene u župu Svetoga Lovre u Petrinji, bilo je potrebno prije toga da se odazovem. I to je veliko poslanje za tebe i mene, brate i sestro, da molimo kako bi se oni koji Isus od materine utrobe pozvao da budu njegovi svećenici, da molimo da se ti ljudi odazovu, da se mladići i djevojke koje su pozvane služiti Gospodinu kao njegove zaručnice odazovu, da prepoznaju poziv kojim je Gospodin uputio. Za to treba moliti. Onda će se dogoditi poslanje. Onda će Gospodin dotaknuti mnoga srca koje je od početka htio dotaknuti. I nije bitno kolika je žetva, zato što ja znam da je moja žetva veća od mene i da je nisam dostojan. Nije bitno ni to što si poslan na izgled među one koji su jači, koji su opaki, kao janje među vukove. To nije bitno. Bitno je da je žetva Isusova. Bitno je da Isus šalje. Bitno je da je to poslanje koje Gospodin želi. A ako Gospodin želi i ako mu ostaneš vjeran, onda ćeš sigurno uspjeti. Zato što s Isusom ne možeš drukčije nego pobijediti. Na koncu, brate, približilo ti se Kraljevstvo Božje. Ako možda u svome srcu osjećaš toplinu pri pomisli da bi ti zajedno s apostolima mogao govoriti ove riječi, približilo vam se Kraljevstvo Božje, moli, odvaži se i idi. Ne boj se, to je Isusova žetva. Idi.